htio bi još doći u susret u Allenovu bazicu. U Allenovu bazicu i njegovih teammatea. Dobro, ovdje je kao neki chest room. I ovdje je kao neka prostorija koja još nije popunjena, u izgradnji je. Tek smo 12 i 15 dana na serveru. Ovdje kao neka štalica. Štala! Pa sjajno izgleda štala. Sjajno. Ispolja također. Ovdje je neka kućica lijep. Mu lijepa kućica ljup. Ovo je zaista lijepo. Ali dobro, može to malo bolje. Dobro, to je kućica, ne znam, mob farma. Ali ne znam što je to tu. Ne znam. Ovo je kao neki, kao rudnik, dobro. Dobro ljudi, mostiček, dobro, mostiček. Dobar, nije loš, nikako. Ovdje su građevine, ovdje kao neka piramidica. Što piše? Kuća, kao tu se sad teammate povredali i tu je još jedna kućica koja je sjajna, nije dovršena, u izgradnji je. Idemo se mi se tamo potpisati, ljudi, da mu damo ocjenu, ljudi. Pišite vi u komentarima za njegovu bazu, ocjenu dolje u komentarima, obavezno. A mi sada mu idemo dati ocjenu, znači Leo Leni, 1, 2, 3, ocjena, pa je na 7. Bojte, imam tamo neki kuća, ali nije dovršeno, znači 7, a kasnije može biti 8, GG, ali ne.